turizam u Hercegovini je na koljenima. Poručili su to danas vlasnici objekata i djelatnici koji su se okupili ovdje u starome gradu kako bi poslali jasnu i nedvosmislenu poruku svim razinama vlasti. Prvo i glavno što traže od prvenstveno državne vlasti jeste da otvore državne granice kako bi na taj način mogli dolaziti turisti iz svih evropskih zemalja, jer smatraju da je to jedini način da se bar nekako uspije spasiti turizam koji je ovdje u Hercegovini, ali je li i šire, očito pred kolapsom. Uz sve to traže informaciju od lokalnih vlasti, spadaju li i oni u stvari u onu financijsku pomoć u sklopu korona zakona i također odluke koje bi spasile gospodarstvo i na taj način osigurala im opstanak i nekako normalan život. Evo što su prosvjednici danas poručili. Zakonski mi ljudi prigovaraju, radi nešto drugo. Kako ću raditi nešto drugo zakonski kad sam prijavljen u svojoj vlastitoj firmi koja nema očeg? Znači, morao bi je zatvoriti, to je trošak. Morao bi je zalediti, ne mogu je zalediti. D.O. se ne može lako zalediti. Znači, opet trebaju neke odluke organa vlasti koji će reći, ok, ti ljudi koji rade u turizmu mogu pauzirati svoj posao i prijaviti se na biro da rade nešto drugo. Želimo da radimo, ali ne možemo da radimo. Nemamo za koga ni s kim da radimo. Zakupnine redovno dolaze računi i za zakupe, i za komunalije, i za pošta, znači 7-8 koverata mješno. Svakome od nas dolazi, od čega mi to da platimo, kome? Mi smo samo prvi u lancu koji nemamo posla. Osim hotelijerstva, ugostitelja, zanatlija, obrtnika, suvenirnica, puno ljudi stoji iza tog lanca koji nemaju posla. U sve ovo istaknuli su kako su zabrinuti ne samo za svoju budućnost, već i budućnost cijele Hercegovine, ali i Bosne i Hercegovine, jer ne znaju kako dalje. Ne žele zatvarati svoje radnje, ne žele novi život počinjati negdje vani, žele ostati ovdje i zarađivati i živjeti od svoga rada koji je u ovom trenutku već upitan.